Čekaj, izvini, potrebno, može stati. Hvala vam najveće još jedan put za ove divne poklone i podršku i nadam se da ćemo našu saradnju povećavati u budućnosti. Hvala i bratskom i prijateljskom narodu Rusije, hvala predsjedniku Putinu i hvala vama lično na ogromnom angažmanu. Još jedan put hvala, živjela Srbija i živjelo srpsko-rusko prijateljstvo. Hvala najveće.